I u 2021. godini nastavili su se teški uvjeti poslovanja gospodarskih subjekata uzrokovanih pandemijom koronavirusa. Mislimo da u suportu i u zajedničkom djelovanju sigurno možemo doprinijeti, rekao bih ja, svojim aktivnostima i utroškom sredstava iz proračuna Županije Posavske koji su na dispoziciji granta za razvoj poduzetništva, obrta i zadruga i kapitalnog granta, a posebno koji se odnose na programe koji su direktno rezultat ovog što se nama dešava uslijed pandemije koronavirusa. Te stoga smatramo da i u ovoj godini ćemo kao i u prošloj potpomognuti naše gospodarstvo. Do kraja kolovoza 2020. godine Ministarstvo gospodarstva Županije Posavske realiziralo je nekoliko programa pomoći gospodarskim subjektima koji su ostvarili pravo i na subvencije za doprinose sa federalne razine. Sveukupno kad se subvencije znači pogledaju u iznosu od negdje 4 milijuna i 400 tisuća maraka, ako se ne varam, su značajna potpora bila našim gospodarskim subjektima i upravo su to pokazatelji kad pogledate i u njihovim poslovnim rezultatima tijekom 2020. godine, ali ono što je nama bio imperativ, a to je održati zaposlenost u našem gospodarstvu, a jedan od bitnih pokazatelja je da smo imali pad zaposlenosti u 2020. godini, znači sa 31.12. 2,51%, što je također jasan pokazatelj da su subvencije odigrale značajnu ulogu upravo u ostvarivanju tih rezultata. Oblasti koje su pretrpjele najznačajnije gubitke su ugostiteljstvo i trgovina. Ostvareni prihod putem fiskalnih uređaja u Županiji Posavskoj prema analizama iz 2020. godine je 13% manji u odnosu na 2019. Fiskalni prihod je u značajnoj mjeri manji zbog pada prometa naftnih derivata te fiskalnog prihoda u području igara na sreću, a ako se izuzmu ove dvije djelatnosti, dolazi se do pada prihoda od oko 4%. Obzirom da smo tu analizu završili negdje u početkom drugog mjeseca, a uzimajući obzir da su dva mjeseca iz 2020. godine, siječanj i veljača, bili mjeseci, rekao bi ja, sa normalnim uvjetima poslovanja prije pojave koronavirusa i proglašenja stanja nesreće u mjesecu ožujku 2020. godine, onda smo krenuli u analitiku da vidimo što se dešava u 2021. posmatrajući opet prihodovnu stranu za mjesec siječanj 21. u odnosu na 20. i za mjesec veljaču 21. u odnosu na 20. godinu. Tako da i tu imamo određene pokazatelje i činjenica je da određena poduzeća trpe značajne, rekao bih, umanjene prihode. Cilj ministarstva u prvom kvartalu 2021. godine bio je prepoznati gospodarske subjekte koji imaju otežane uvjete poslovanja, te je 30. ožujka objavljen javni poziv kojim je predviđen utrošak sredstava u iznosu od 600 tisuća maraka, koja se odnose na tekuće transfere drugim nivoima vlasti i fondovima iz sredstava RFI aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom iz 2020. godine. Jasno da je osnovni kriterij kao i prošle godine bio temeljni kriterij da imate pad veći od 20% fiskalnog prometa u obračunskom mjesecu 2021. u odnosu na 2020. odnosi se na mjesec siječanj i veljaču. Sredstva koja su predviđena po proračunu Županije Posavske, a na raspolaganju su u odnosu na dispoziciju Ministarstvu gospodarstva, rada i prostornog uređenja su ukupno 1.670.000 maraka, to je negdje cirka 4% ovogodišnjeg proračuna Županije Posavske, što su značajna sredstva i u svakom slučaju ćemo ih pokušati realizirati, odnosno transferirati prema gospodarstvu. Na prostoru Županije Posavske posluje oko 810 gospodarskih subjekata, a prema procjenama ministarstva, uzimajući u obzir analizu za siječanj i veljaču 2021. očekuje se da će do 1500 zaposlenika u gospodarskim subjektima ostvariti pravo na subvencije po objavljenom javnom pozivu.